Meni su uvijek govorili za crvene gaće, kao ako nemaš crvene gaće, nećeš imat ljubavi. Ja sam svake godine imala crvene gaće, ništa. Nema ljubavi, nema ništa. Ali ove godine nisam imala crvene gaće, ali sam probala nešto sasvim drugo i moram vam reći da je upalilo. Znači, španjolska tradicija, grožđe za Novu godinu. To ono pod stolom. Da, 12 boba grožđa. Pod stolom pojedeš, par minuta prije. Znači, prije nego što otkuca ponoć moraš to pojest i zamišljaš svaki put kad svaku bobu staviš u usta i kad žvačiš, razmišljaš o kao šta želiš za taj mjesec, jer 12 boba za svaki mjesec. I onda razmišljaš o tome. Jel mi vjerujete da sam ja htjela ovo? Ja sam stvarno maštala o tome kad sam došla negdje do pete te bobice. Dobro. I ovo se desilo u 5. mjesecu. Znači, wow, okay. Ima nešto u tome. Vidjela sam na Instaču ta videa gdje cure jedu ispod stola i kao zamišljaju muževe da su se zaljube. Da, nemam pojma, ne znam. Ove godine ću probat zamisliti to. Pa ćemo vidjeti. Da vidimo šta će biti. Ali fakat pali. Znači, ja sam se šokirala, fakat pali. Ne znam, meni su to neke... Mislim, šta je najgore, ja bi to napravila, ali dalje ne vjerujem u to. Ali moraš vjerovati, jer ako nećeš vjerovati, to neće ti se desiti. Možda je to problem s crvenim gačama zapravo. Kao ne vjerujemo to. Kao ne vjerujemo, a imamo to, ali kao ono. Ja znam da već i godinama to prakticiram. Neš ti. A to je da uvijek kad čestitaš Novu godinu, prva osoba mora biti muška. Ne znam zašto. Ne znam ko mi je to nekad rekao. To ja mislim, čekaj, ko ima Britanci, oni čekaju s poklonima, znači kad čekaju goste, ne puštaju žene prve, kao jer to nosi jer je to bad luck. Kao. A uvijek smo mi žene bad luck. Da. I mora biti kao muški koji će ti donijeti poklon. Da, ne znam zašto je to tako. Uopće ne znam koji je kontekst, ali kao valjda za sreću nemam pojma šta. Fora, ja sam tu našla da Njemci svake godine, pazi, ovo potroše 100 milijuna eura jer vjeruju da buka nosi sreću na vatromet.